Uz prigodnu prezentaciju na Jastrebovoj večeri, članovi kluba i gosti prisjetili su se svih aktivnosti, događanja i uspjeha kluba u 2023. godini. Glavna tajnica kluba, Tamara Pradegan, zahvalila se sportašima, sucima, stručnom vodstvu, djelatnicima, kao i vanjskim suradnicima kluba, roditeljima i podupirateljima na pruženoj potpori u radu kluba u prethodnoj godini. Za razvoj kluba i njegove rezultate najveće zasluge pripadaju glavnoj tajnici i trenerici Tamari Pradegan, kojoj čestitamo i želimo daljnju uspješnost u radu kluba, kao i promociji tekvando sporta u budućem razdoblju, na kojoj vrijedno i predano radi. Hvala vam, uvijek nam puno znače vaše pohvale jer znamo da se krećete u svijetu sporta i među onima koji su najbolji u državi i hvala vam što ste popratili opet sa svojim entuzijazmom i ljubavlju našu priču. Odlično ste pripremili ovo proglašenje, dosta sportaša u svim vašim kategorijama. U biti to je tradicionalno svake godine kod vas i zaista lijepo to organizirate i dajete nagrade najboljim vašim sportašima. Da, evo svake godine na kraju sezone, a sad ćemo, ja se nadam i malo ranije, ovo smo već ušli poprilično u sezonu 2024. Mi proglasimo one najuspješnije i prisjetimo se naših aktivnosti iz 2023. Zahvalimo se našim, odnosno ja se zahvalim svojim suradnicima, zahvalimo se svi zajedno našim roditeljima i evo prije svega onima koji su najzaslužniji, a to su naša dječica, naši juniori, seniori, kadeti, mlađi, limači i svi ostali. Nakon 33 godine, ako se okrenem iza sebe, ono što bih htjela istaknuti je samo ljubav. Znači, nema velikih stvari u životu bez ljubavi, nema velikih stvari u životu bez posvećenosti, nema velikih stvari u životu bez vjere. Ako nas te tri stvari ne vode, naravno da ne možemo naprijed. A još ako nam se evo nebo smiluje pa imamo zdravlje cijeli život, onda nije upitno da napravimo velike stvari u životu. Ljubav, vjera, ufanje i ostaje nam samo nada. Evo, spomenuli ste na proglašenju da razmišljate o tome da izdate monografiju jer zaista 33 godine treba staviti u jednu knjigu i da to ostane za trajni spomen i oni koji su s vama i oni koji će možda doći i koji će se sjećati za puno godina unaprijed. Pa da, evo, dali ste mi jedan prekrasan poklon i dali ste mi jednu prekrasnu ideju zapravo za ove 33, odnosno 35, ja vjerujem koliko ćemo raditi na toj knjizi, godine trebali bi izdati monografiju dok još hodamo ovo zemaljskim putem. Ovo što ste mi poklonili i ova monografija Zagrebačke županije i njenih uspjeha zapravo će biti motivacija da ove 35 godina, da ovih 35 godina saberemo evo u jednu knjigu koja će ostaviti trag i nadam se pružiti neku poruku onima koji dolaze. Bit će to djeca novog umjetnog doba, umjetne inteligencije, ali mislim da će shvatiti u konačnici da bez zajedničkog života, bez socijalizacije, bez prijateljstva, bez pruženih ruku sportu i čovjeku, ni jedna tehnologija neće uspjeti ako neće biti opet one vodilje koje uvijek naglašavam, ljubav između dva čovjeka i zajedno možemo sve. Saznali smo za hvalevrijednu inicijativu i zanimljiv prijedlog organizacije izbora za najbolju sportsku maskotu. U svijetu sporta, maskote se koriste kao promicatelji sportskih momčadi, tvrtki ili organizacija kako bi privukle djecu i ljubitelje kluba, ali i u marketinške svrhe. Imena maskota sportskih klubova često su vezana uz nadimke timova. Mogu biti u obliku logotipa, osoba, živih životinja, neživih objekata ili kostima, a često se pojavljuju tijekom natjecanja i drugih sličnih događanja. Primjeri sportskih maskota su vjeverica Zagi za Univerzijadu u Zagrebu 1987. Sredozemna medvjedica Adriana za Mediteranske igre u Splitu 1979. i Vučko za Zimske olimpijske igre u Sarajevu 1984. Bili smo sigurno među prvima koji smo takve stvari nakon Vučića i one Zagrebačke univerzijade
u stvari doveli u klub. To je bio jedan reprezentativni jastreb koji uvijek izmami osmijeh na lice djece koja vole te maskote, i to je uvijek nešto što je njima motivirajuće za dalje. Ako mi vi obećate da ćete mi pomoći u ovom projektu, a znam da imate puno toga iza sebe i da ste ispisali, ja bih rekla, i povijest maskote na svim ovim natjecanjima koje pratite, ja ću sigurno inicirati tu priču, a vi ćete mi biti, evo, nekakva podrška, neću reći suputnička, ali sigurno prijateljska. Biće to zanimljivo vidjeti na terenu jastreb kako leti, vuk kako naganja ovcu i razne te životinje, posebno za djecu. Da, ali nemojte zaboraviti jednu stvar. Ptice i jastrebi su gospodari visina, lete visoko, i kad dođe taj vuk na 4 ili na 2 noge, mi ćemo iskoristiti svoja krila i dignut ćemo se u visine i letit ćemo visoko. Za najboljeg sportaša kluba u 2023. godini proglašen je Matej Nikolić, uzoran mladić i vrhunski sportaš koji je postao inspiracija članovima kluba, podsjećajući ih da je uspjeh uvijek i samo rezultat ustrajnog rada, strpljenja i ljubavi prema onome što radimo. Ja sam jako sretan, ponosan na sebe što sam došao da daje titule najboljeg seniora u Jastrebu. Za to je potrebno puno potricanja i rada, te naravno potrebno je imati dobar rezultat, i ovo atmosferu bi doživio, tj. Dvorana jako lijepa, dobro sve organizirano i napravljeno. Koji su to rezultati da bi bio najbolji sportaš taekwondo kluba Jastreb? Idemo se prisjetiti vaših rezultata i onih najsjajnijih. Pa sigurno, zbog čega sam najbolji senior, je to što sam bio prvi na europskom prvenstvu do 21. godine. Bio sam član seniorske reprezentacije na svjetskom prvenstvu u Baku i na europskim igrama u Poljskoj, i osvojio sam različite medalje na međunarodnim turnirima po Europi. Kako je to trenirati u taekwondo klubu Jastreb? Zaista, evo, 33 godine klub postoji, zaista mnogo vrhunskih sportaša, između ostalog i vi ste u tom broju. Kako je trenirati u taekwondo klubu Jastreb? Malo nam kažete nešto i o trenerima. Pa, klub je jako dobro organiziran, ima puno trenera koji su voljni raditi i dostupni su 24 sata kroz cijelu godinu. Puno se trenira, sve je profesionalno, i mislim da je sve ukupno taekwondo klub Jastreb jako to dobro odrađuje. Uz to što postižete rezultate na sportskim borilištima, također paralelno i studirate na nivou, odnosno na akademskoj razini, pa nam recite kako usklađujete fakultet i treniranje taekwondoa na visokoj razini. Pa eto, ja volim studirati, volim i taekwondo, pa eto. Što studirate? Studiram strojarstvo na fakultetu strojarstva i brodogradnje. Vrlo zahtjevan faks, treba se puno učiti, ali ja mislim da se uz dobru organizaciju i redovito učenje može i završiti fakultet i imati jako dobre rezultate i u sportu. Matej je bio na mnogim natjecanjima i turnirima, ali ipak nastup na svjetskom prvenstvu bio je njegovo najveće iskustvo. Pa meni su roditelji upisali na taj sport i onda da vidim da li mi se sviđa ili ne, i svidio mi se, i tako već dugo godina treniram jer je to jedna velika ljubav prema tom sportu. A idemo sad u poziciju trenera. Što dobro radite? Radite to zaista na vrhunskoj razini. Što bi trebalo još poraditi u treningu da bi možda bili bolji, ili onaj dio koji bi trebali poboljšati? Pa ja mislim da u svakom segmentu se mogu poboljšati, u psihološkom, tehničkom, taktičkom, kondicijskom, da uvijek ima prostora za napredak. Koji još osim trenera u vašoj ekipi, u vašem timu, koji vam daje suport, koji vas diže i koji vas diže na tu vrhunsku razinu? Pa prije svega roditelji mi daju veliki suport, prijatelji i naravno svi poznanici u klubu, naravno treneri i mnogi drugi ljudi.
Prošlogodišnji rezultati bit će upisani velikim slovima u povijest kluba i upravo su oni smjernica i putokaz za planove i programe u ovoj godini. Evo krećemo sa našim kampom u Stubičkim Toplicama. Sljedeći tjedan bit će tu puno rada i puno truda ove godine. Ima i svjetskih i evropskih i svakakvih prvenstava u različitim selekcijama. To je ono što nas čeka natjecateljski, ali moramo opet ispisati jednu lijepu priču s Jastreb Openom, a potrudit ćemo se naravno da napravimo i uskoro jednu evropsku priču ponovo i da obnovimo naše uspomene iz hotela gdje smo bili zajedno i gdje smo ispisali zapravo povijest i umjetnost organizacije velikog evropskog natjecanja za vrijeme i u koroni, ne ponovilo se. Hvala vam najljepše i hvala vam što ste imali ljubavi doći evo, i popratiti nas ovdje u ovaj neradni dan. Još jedan dokaz da živite, volite, istinski volite sport i ljude koji imaju viziju, a ja se evo, bez lažne skromnosti nadam da ste prepoznali to kod mene i da ću evo, dok živim tako.